Dobro večer. Danas je u većem dijelu zemlje prevladavalo sunčano, što možemo vidjeti i na satelitskoj slici na oblake od 14 sati. Međutim, poslijepodne uz umjereni jak razvoj oblaka mjestimice bilo pljuskova i grmljavine. Tijekom dana u većini krajeva bilo je vrlo toplo i vruće, osobito u Dalmaciji. Slično se očekuje i sutra. Prema sinoptičkoj karti sutra ćemo biti u polju izjednačenog malo sniženog tlaka zraka, a zbog premještanja vlažnog zraka atmosfera neće biti potpuno stabilna. Stoga će sutra u Slavoniji, Baranji i Srijemu biti promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom ili pljuskovima s grmljavinom, koji ponegdje mogu biti izraženiji. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka od 17 do 19, a dnevna između 27 i 29 stupnjeva. U središnjim krajevima djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom. Malo kiše može pasti već prije podne, a poslije podne će lokalno biti pljuskova i grmljavine. Vjetar slab, temperatura zraka slična kao na istoku. U Gorju promjenjivo povremeno s kišom i pljuskovima, te malo svježije. Na sjevernom Jadranu djelomice ili pretežno sunčano, ali mjestimice su mogući pljuskovi i grmljavina. Ujutro će puhati slaba do umjerena bura, a danju sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 20 do 23, dnevna između 28 i 30 stupnjeva. U Dalmaciji sutra pretežno sunčano i vruće, ali ne i potpuno stabilno, osobito u njezinoj unutrašnjosti, gdje ponegdje može biti pljuskova i grmljavine. Ujutro uz obalu slaba do umjerena bura, tijekom dana prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura zraka od 22 do 24, u unutrašnjosti malo niža, a dnevna između 30 i 32. Najviše sunčana vremena bit će na južnom Jadranu, gdje se očekuje uglavnom suho. Puhat će slab do umjeren sjeverozapadnjak, uz obalu jugozapadnjak. Nakon tople noći dnevna temperatura zraka uglavnom oko 30 stupnjeva. U subotu na kopnu promjenjivo i nestabilno, mjestimice s kišom ili pljuskovima s grmljavinom, te malo manje toplo. U nedjelju i ponedjeljak sunčanije i toplije, ali i dalje su ponegdje mogući pljuskovi. Idućih dana na Jadranu većinom sunčano, no u subotu su mjestimice mogući pljuskovi, osobito na južnom dijelu. U nedjelju i ponedjeljak većinom suho. Ujutro uz obalu slaba do umjerena bura, a zatim tijekom dana maestral. Temperatura zraka bez veće promjene, pa će se uz tople noći danju zadržati većinom vruće. Ugodan vam nastavak večeri.